Naš sljedeći gost je Boris Kurilić, predsjednik Planinarskog društva Kamenjak. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav svima koji nas gledaju, pogotovo onima koji imaju gojzerice negdje u hodniku, a još više onima koji razmišljaju o gojzericama. Evo, dakle, planinari, nažalost, miruju jer svi nekako mirujemo, ali planova i aktivnosti ima. Vidjeli smo sad, kolega Lari je razgovarao sa Nikom Cvjetkovićem. Vi ste u suradnji sa Gradskom knjižnicom. Jedan projekt imate, Proljeće u šumi Striborovoj, koji se morao preseliti. Da. Kamenjak je još prije 10 godina izgradio na Biviju poučnu planinarsku stazu šuma Striborova, a Gradska knjižnica Rijeka nam je od prvog dana glavni partner. Mi odrađujemo logistiku i stručno vođenje, planinarski dio cijele priče, a Gradska knjižnica animira vrtiće, osnovne škole i priprema mali kulturno-edukativni program gdje dolaze i gosti, lutkari, pjevači, glumci. Znači, nadamo se da ćemo na ljeto. Trebalo biti ove subote. Pomaknut ćemo, ako bude moguće, u onaj termin kad je festival Tobogan u sklopu EPK. To je negdje tijekom srpnja. Ja se nadam da će to biti rezervni B plan koji ćemo uspjeti ostvariti. Evo, program izleta za ovu godinu bio je bogat, nažalost puno toga je otkazano. Koliko je izleta otkazano? Zadnji izlet je bio 15.3. na Vidikovce iznad rijeke Kupe na hrvatskoj strani. Od onda je sve zamrznuto. Uži sastav uprave i vodiča već radi nekakve rebalanse godišnjeg plana. Najvjerojatnije će otpast svi izleti u inozemstvo, bilo jednodnevni, bili višednevni. Pa ćemo onda u drugom polugodištu raditi izlete koji su sada morali ostati na ledu. Ali evo, prošli tjedan, za vrijeme uskršnjih praznika, trebali smo biti na Korčuli. To je termin kad škole ne rade i onda su i roditelji, i familije, i prosvjetari slobodni za poć na 5-6 dana planinarskog godišnjeg odmora. Oni su bili slobodni, ali su bile druge okolnosti. Da. Međutim, uspjeli smo sa hotelom i ostalim pružateljima usluga dogovoriti da dođemo usred ljeta, još ne znam točno datum, ali već se popuštaju mjere pa ćemo definirati datum vrlo uskoro. Zadržat ćemo te zimske cijene usred ljeta, imat ćemo i druge pogodnosti, bit ćemo kao zatvorena grupa posebno u jednom objektu hotela. Oni koji dolaze sami, znači ne bračni parovi sa obiteljima, nego sami, imat će mogućnost biti sami u sobama. Tako da, evo, neke... To su te nove mjere, planinarenje pod novim mjerama. Upravo jutro sam razgovarao sa direktoricom hotela i definirali smo načelno neke stvari. Još samo čekamo datum, on ovisi kad će profunkcionirati međugradski autobusni prijevoz, redovne linije trajekta i da definiramo točno koliko nas može biti za jednim stolom i kako ćemo ispod maske stavljati žlicu i vilješku. Okay, o tome ćemo razmišljati kad dođe vrijeme za to. Evo, vi ste dio svojih aktivnosti preselili kao i svi na internet, mislim na ove radionice i tečajeve koji su se inače održavali u društvu. Sada će se održavati preko interneta, znači teorija na internetu, a onda praksa. Da. U šumi kad dođe vrijeme za to. Čak i planinarsko društvo je prešlo online, koliko je to moguće. Sredinom 3. mjeseca nam je krenuo bio uživo na Korzu tečaj ljekovitog bilja. Ta prva grupa je već nakon 15 dana morala prijeći na online i svi su bili oduševljeni. Čak im je bilo i komotnije, nisu morali putovati iz ovih udaljenih mjesta. Upravo u tijeku druga grupa koja je od starta bila upoznata s time da će ići online. Mislili smo šta će biti sada, sigurno će svi odustati. Međutim, navalili su ljudi iz Splita, iz Knina, iz Osijeka, iz Istre. Čak ih imamo 4-5 naših ljudi iz Njemačke, Irske, Velsa, od svakoga. Evo, žele ljudi iskoristiti ovo vrijeme da nešto nauče. Ovo je, evo, imamo, gledamo snimke, ovo je izlet, ja mislim, prošlogodišnji žene u planinu. Ove godine se uspio održati žene u planinu. Da. Žene u planinu ove godine smo imali prvu nedjelju ožujka i to je bila ona zadnja kiša koju se sjećamo da je pala. Taj dan je padala ko iz kabla, puno ljudi iz Rijeke nam je zato odustalo od izleta, ali su nam došla dva autobusa iz Zagreba, naši redovni gosti planinari iz Zagrebačkih planinarskih društava, Željezničari i Matica, tako da je isto uspješno odrađeno. U malo skraćenoj turi išli smo od Klane
na jednu čuku u blizini. Trebali smo produžiti do Grobnika, do Potkilavca, ali smo u Potkilavac morali doći autobusom. Evo, koliko Rumenjak ima članova u ovom trenutku? Ima oko 600 članova već nekoliko godina. To je u Hrvatskoj među 5-6 najvećih društava sa razgranatim programima. U Rijeci smo najveći, u županiji. I to funkcionira. Evo, odlučili ste ponuditi besplatnu članarinu nekim službama. Da. Uprava Kamenjaka koja se ne može sastati uživo, prije dva dana smo se mailovima i telefonima uskladili i između ostalog donijeli odluku da ponudimo besplatnu članarinu za ovu godinu cijeloj zdravstvenoj ekipi Riječkog respiratornog centra. Oni daleko najviše od svih nas trpe i na poslu i u obiteljima, jer su izolirani i od obitelji, i to je najmanje što smo mogli pokazati kao znak zahvalnosti. A isto tako svim dobrovoljnim davateljima krvi koji su u onom klubu 100+, znači da su već višegodišnji darivatelji, njima smo od ove godine odlučili isto tako omogućiti besplatnu članarinu. Eto, novi članovi. Spomenuli ste na početku EPK, Planinarsko društvo Kamenjak je trebao biti partner u jednom projektu, s obzirom da sad ti projekti EPK stoje. EPK 2020 ima jedan program Zeleni val, u kome vijeće građana odlučuje koje će projekte prihvatiti i dati ih u ostvarivanje. Kamenjak se javio s projektom Park lovora. To će biti veliki, potpuno novi infrastrukturni objekt, pravi park, onako malo šumski, u susjedstvu šume Striborove na Biviju. Pozicija je točno, bukvalno između dječje bolnice i doma umirovljenika. To je tada jedna velika šumska zapuštena površina gdje po rubovima ima puno smeća. Odobreno nam je 20.000 kuna za taj projekt. Znači ipak krenut će se s projektom? Ili? Dobili smo obavijest jučer da se svi projekti trenutno zaustavljaju. Najvjerojatnije će se svi oni veliki produkcijski i skupi projekti definitivno morati otkazati, ali ove sitne stvari, ta naš park lovora košta 20.000 kuna jer sve radimo volonterski. A realna cijena je sigurno preko 1.000.000 kuna. Znači, nema razloga da takva jedna sitna stvar ipak ne prođe financijske strane, a u praksi će biti jedno novo, lijepo, veliko nasljeđe u infrastrukturi grada Rijeke u sklopu EPK i u kulturnom smislu, jer će se tamo odvijati isto tako aktivnosti i u suradnji sa gradskom knjižnicom. Evo, da samo dočaram ljudima koliko je taj prostor velik, 5 nogometnih igrališta. Odnosno, veći od cijelog ovog sadašnjeg art kvarta Benčić u izgradnji. Evo, dakle, dobili bi jedan tamo, jedan na zeleni, kraju grada. Zeleni kvart. I evo, dobra vijest, Kamenjak ima svoju planinarsku kućicu u Tršću, da postoje sad turistički upiti za njom. Da, ta kućica može primiti 50 ljudi na komotnom smještaju. U planinarskoj terminologiji pojam planinarska kuća označava objekt koji nije stalno otvoren, nego se otvara za zatvorenu grupu ljudi, znači 20 ljudi hoće tamo provesti 3 dana, ljeti, zimi, onda se dogovorimo i dobiju ključ, ako hoće i domara i kuhara, i budu tamo, znači, u samovoljnoj izolaciji, u miru i tišini Gorskog kotara. Čim se unutar županije ukine ovo ograničenje kretanja između primorskog dijela i goranskog dijela, ljudi mogu krenuti uživati u Gorskom kotaru u Tršću, zaselak je Frbežari, kuća ima poziciju na kraju sela, imamo svoje brdo i svoju livadu ispred, tako da se baš može lijepo guštati. I evo, Boris, za kraj, s obzirom da ove mjere od ponedjeljka malo i popušte, onda za 2 tjedna opet, kad vi predviđate neki prvi izlet, možda evo u okolici Rijeke negdje? Već smo dogovorili kako ćemo to raditi. Znači, kad krene opet dozvola da se mogu sportske aktivnosti u grupama više od 10 organizirati, onda ćemo najprije krenuti sa riječkim prigradom, prigradskim autobusima, autotroleja, autima i vlakom. Unutar županije najvjerojatnije neće biti ništa od međunarodnih izleta, jer bit će velik problem i izaći iz Hrvatske i vratiti se u Hrvatsku.
Evo, Boris, hvala. Hvala vama. Vidimo se na nekom izletu. Tako.